Gdje god da si, ne znaš jesi li na pravom mjestu. Ti si na pravom mjestu gdje god da si, ukoliko si sa sobom, sam sa sobom na pravom mjestu. I zato sam potpuno uvjeren da nisam napravio grešku. Onda, a ne bi je napravio ni sad s ovom pameću. Mi takvi kakvi smo. Samo da se malo preseberemo i da vidimo da ovo za što se mi zalažemo je prava strana istorije. A to da ovo bude jedna zemlja za kako se ljudi opredijelili na referendumu 92. Zašto smo na platformi predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine formirali armiju Republike Bosne i Hercegovine, odbranili se. I ovo su teška vremena, ali bez teških vremena nema velikih uspjeha. I kad prođete teška vremena, imate razlog da kažete vrijedilo je. Vrijedi biti ovdje i ovo praviti boljim dio svijeta.